U općini Kreševo potpisan je ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji puta Kreševo-Tarčin, dijelu dionice Blinje-Sastavci. Ugovor su potpisali načelnik općine Radoje Vidović i predstavnik poduzeća TB Inženjering. Nadzor radova obavljaće poduzeće Tadić i Žepče. Radi se o dionici nešto manje od 1 km. Ukupna vrijednost radova je 368 tisuća maraka. Nadam se da će radovi skoro početi, odnosno pogovor treba bi u roku 15 dana da počnu. Rok izvođenja radova je 50 dana od početka, znači do kraja tamo 10. mjeseca bi trebalo da radovi budu okončani ako nam vrijeme bude dozvoljavalo. Nakon završetka ove dionice ostaće nam još oko 650 metara da konačno završetak ovog važnog putnog pravca. Mi se nadamo da ćemo idući godine uspjeti završiti ovu preostalu dionicu. Također izražavamo svoje zadovoljstvo što je ovaj put ove godine proglašen i magistralnim, tako da je komplet dionica od Visokog Kiseljaka, Kreševo, Tarčina, magistralni put. Nadam se da ćemo puno lakše dolaziti do sredstava kako bi izvršili i završetak ove preostale dionice, ali također i temeljitu rekonstrukciju puta do Kiseljaka, jer sadašnji ova dionica nije u odgovarajućem stanju, odnosno ne odgovara parametrima koji mora imati ovaj magistralni put. Federalna bi direkcija za ceste krajem sljedećeg mjeseca trebala od kantonalne preuzeti nadležnost nad ovim putom, pa je za očekivati veće ulaganje u njegovu rekonstrukciju, kaže Vidović. Inače, u pripremi je i projekt izgradnje puta preko Resnika, koji je od vitalnog interesa za kreševsko gospodarstvo. Mi smo projekat izradnje, županijska direkcija ceste izradila projekat, trenutno smo u fazi otkupa zemljišta, nakon procjene vještaka, uradena je procjena parcela, rješenja su otišla svim vlasnicima zemljišta, sad teče rok od 30 dana u kojem se mogu izjasniti da li prihvataju tu procjenu vrijednosti zemljišta ili ne. Ja se nadam da će ovaj proces biti brzo okončan kako bi mogli se još aktivnije uključiti da nađemo sredstva i da ovaj projekat završimo u što skorije vrijeme, jer je on od vitalnog značaja za općinu Kreševo, za naše gospodarstvo, ali i za Kreševo cjelokupno život naših građana, a posebno izgradnja ove dionice Kreševo će postati privlačnije za nova ulaganja, za nove investicije, za otvaranje radnih mjesta. Zbog toga je za nas ovo prioritet svih prioriteta vezano za infrastrukturu. Sredstva za otkup parcela već su osigurana i mogu vlasnicima biti uplaćena odmah. Vrijednost cijelog projekta je inače 1,4 milijuna maraka, no općina nema sredstava da to sama isfinancira, stoga se nadaju kako će iz kantonalne razine dobiti potporu. U općini Kreševo potpisani su i ovogodišnji ugovori o stipendiranju, a sredstva od 1000 maraka korisnicima su uplaćena odmah. Što kasnije nego uobičajno, jer smo čekali da se završi procedura županijske uprave za branitelje, kako ne bilo duplih korisnika. Nakon što su oni završili svoju proceduru, mi smo raspisali natječaj. Evo, na moju žalost, prijavilo se samo 14 studenata koji su svi ispunjavali uvjete. Svi su naravno dobili stipendije, potpisali smo u petak ugovore i u ponedjeljak su sredstva uplaćena na njihove račune. Evo, ja koristim prigodu da još jednom poželim puno sreće u njihovom studiranju i da ih pozovem da nastave sa studiranjem, da upisuju naši mladi fakultete, da se obrazuju, jer samo znanje može pomoći u izgradnji Kreševa i naše regije. Naime, s kreševskog područja trenutačno studira između 70 i 80 osoba. Na točan podatak nemoguće je doznati, budući kako mnogi studiraju u Hrvatskoj. Vidović je kazao kako se trenutačno na evidenciji kreševske podružnice Zavoda za zapošljavanje nalazi oko 30 visoko obrazovanih osoba, ali općina stalno poduzima napore kako bi im se osiguralo zaposlenje. Usto općina daje i potporu otvaranju dislociranog studija glazbene umjetnosti sveučilišta u Mostaru, za što je upis prvog naraštaja otvoren do 8. rujna. To je, kaže Vidović, od iznimnog značaja za tu malu lokalnu zajednicu, koja bi tim studijem dobila još jednu prepoznatljivost.